Na sveučilišnom kampusu održano je stručno predavanje Pametan grad Dubrovnik, tehnologije za upravljanje resursima, funkcijama i procesima grada. Ovom prigodom zamjenica gradonačelnika Jelka Tepšić istaknula je kako je Dubrovnik prepoznat kao pametan grad koji je kroz povijest uveo brojne projekte kao dio Smart City strategije, a sada je posebno važno koristiti moderne tehnologije jer se time poboljšava standard življenja građana Dubrovnika i uvjeti boravka posjetitelja. Povodom Svjetskog dana darivatelja krvi ispred Opće bolnice Dubrovnik, predstavnici Gradskog društva Crvenog križa otkrili su spomenik darivateljima kao zahvalu za spašavanje tuđih života. Darivatelji su najbolji među nama jer daju dio svoga tijela da bi netko drugi mogao živjeti, izjavio je ovom prigodom ravnatelj bolnice Mario Bekić. U galeriji Dulčić Masle Politika sinoć je otvorena zanimljiva izložba Nogomet u hrvatskom slikarstvu. Prva je to izložba na kojoj je prikazano koliko je tema nogometa bila zastupljena u hrvatskoj umjetnosti, a problematiziranje nogometa izvrsno je i ciljano uklopljeno u prigodi održavanja svjetskog nogometnog prvenstva u Moskvi. Na izložbi je predstavljeno 25 radova 17 hrvatskih slikara, a sva zainteresirana javnost moći će je razgledati do 8. srpnja. I očekujemo svakako jedan drugi dio publike koji ovoj izložbi koji će se nekako pridružiti onome što je temeljno postavljanje umjetničke galerije, a to je otvaranje prema javnosti, to je komuniciranje svih tema pa i popularnih, ali nikad ne gubeći na kvaliteti onoga što se predstavlja. Na sportskom terenu iza crkve Svetog Mihajla u Lapadu sinoć je povodom blagdana Svetog Antuna Padovanskog koncert održala klapa Sveti Juraj i orkestar Hrvatske ratne mornarice. Tijekom jučerašnjeg dana održano je nekoliko misnih slavlja, kao i blagoslov školske djece, a nakon večernje mise koncert je okupio veliki broj ljudi koji su uživali u klapskoj pjesmi i dobroj atmosferi. Sutra na programu Dubrovačke televizije od 20:35 pogledajte reportažu Libertas Riders, dok od 22:30 možete pogledati rođendanski intervju s Josipom Pinom Trostmanom.